Ako ste nas slušali od početka naše emisije, onda ste čuli da danas imamo u gostima vatrogasce povodom obilježavanja katoličkog blagdana Svetog Florijana, koji je zaštitnik vatrogasaca, a i 140 godina Hrvatske vatrogasne zajednice, koja će se održati u subotu u Zagrebu. Doista pravi povod pozvati ovako sjajne goste u naš studio. Dobro vam jutro. Pozdravljam gospodina Željka Popovića, načelnika Hrvatske vatrogasne zajednice, Sinišu Jembriha, zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Zagreb i Patrika Čunčića, vatrogasca. Dobrodošli. Čestitke za vaš današnji dan. 140 godina vatrogastva, vatrogasne zajednice u Hrvatskoj. Ali prvo ću Patrika pitati koji je pravi onaj vatrogasac na terenu. Što vama, vatrogascima koji jeste ti koji izlaze na teren, znači evo današnji dan? Današnji dan? Pa današnji dan, evo, posvećen je svim vatrogascima. Sveti Florijan, zaštitnik vatrogasaca. A, ništa, morali smo jedan dan izabrati, u biti crkva je izabrala tog zaštitnika. Mm-hmm. A znači puno, evo malo da prikažemo... Dobro, i danas vam je radni dan, ne? Danas je radni dan, evo. Da, ne, za vatrogasce nema neradnog dana, svaki dan je radni svaki dan. Svaku noć, blagdan i vikende, mi smo uvijek tu, iz sata u sat, iz dana u dan. Ali vaša zadaća nije samo gasiti požare, vi imate i druge zadaće. Kako izgleda jedan vaš dan kada nije u pitanju požar? Uz vatrogasne zadaće bile to požarne intervencije, tehničke intervencije. Mi imamo, znači smjena nam traje 12 sati, recimo dnevna, cijeli program. Ujutro od 8 do 9 sati pregled vozila. Nakon toga fizička kondicija, vježbanje, treniranje, teretana, odbojka, nogomet mali. Zavisi o vremenskim uvjetima. Nakon toga imamo nekakvu užinu. Poslije toga od 9:30 sati do 2 sata treniramo, uvježbavamo se kako bi bili što bolji na intervencijama, mm-hmm. kako bi što bolje odradili te intervencije. Imamo 2 sata popodnevni odmor koji naravno iskoristimo opet za sport, jer kondicija nam je najbitnija. Poslije toga opet imamo uvježbavanje do jedno 6 sati i nakon toga čišćenje vozila i primopredaja službe. A to sve govorite kada nema ničega. Aktivnih požara, da. Ako. Dobro, čućemo što vatrogasci se radi, ali evo, gospodine Popović, vi ste načelnik Hrvatske vatrogasne zajednice, koja obuhvaća što sve? Hrvatska vatrogasna zajednica je nacionalna krovna organizacija koja obuhvaća sve postrojbe. Dakle, i profesionalne i čak i one u gospodarstvu, jer i u gospodarstvu imamo i profesionalne i dobrovoljne postrojbe, dakle u onim tvrtkama gdje to treba biti. Mi strukovno i organizacijski i operativno smo nadležni za sve te vatrogasne postrojbe. I kad imate toliko vatrogasaca, koliko već imate u raznim kombinacijama, koji je broj u Hrvatskoj? Gledajte, mi procjenjujemo oko 150.000, mada... Oho! Da. Jer je 1809 dobrovoljnih vatrogasnih društava, 65 profesionalnih javnih postrojbi u gradovima uh-huh. i 15-16 postrojbi u gospodarstvu, 40-ak DVD-a u gospodarstvu. Uh-huh. Dakle, naša procjena je da to sigurno 150.000, ali 120.000 imamo upisanih u našu informatičku aplikaciju, dakle, gdje imenom i prezimenom svaki vatrogasac upisan. I vatrogaskinja. Tako je. Gospodine Jembrih, Zagreb je milijunski grad. Nedavno se dogodio požar čak i u mom neboderu. Možete li našim gledateljima reći koliko godišnje imate intervencije u gradu Zagrebu? Pa, vatrogasna postrojba grada Zagreba je najveća, nažalost i najzaposlenija vatrogasna postrojba u Republici Hrvatskoj. Godišnje imamo, zavisi od toga kakva je godina, je li dobra ili lošija, između 3,5 i 4000 intervencija. Zajedno sa kolegama iz dobrovoljnih društava taj broj se penje na 4500. Da, bio je požar kod vas, kao što smo čuli u zgradi. To je Patrik rješavao. Patrik je bio na intervenciji. Pa moram pisati da je nama nevjerovato da ljudi još dan danas ne razumiju koliko mi imamo posla. Mi sad dok razgovaramo, velika šansa da će biti vatrogasna intervencija. Ovaj tjedan neko od mojih vatrogasaca sigurno će biti u životnoj opasnosti pri gašenju požara. Znači, te intervencije se događaju svakodnevno. Znači, vaš život je kao i u američkim filmovima? Pa ne bi se te rekao kao u američkim filmovima, jer kao prvo, uvijek se, to je često pitanje, kako izgleda u požaru, nije kao u filmovima, vi u požaru ne vidite ništa, znači nećete vidjeti emocije na licu Patrika dok ulazi i spašava ljude iz požara, nego ne vidite ništa, to je stvarno
težak, fizički zahtjevan posao na kojem nećete zdravi da čekate mirovinu i nije kao američki filmovi. Zagrebački vatrogasci ima manje požara sa šumama i ne znam poljima, ali znaju vrlo često i ići na ispomoć u ona područja koja znaju preko ljeta biti požarno ugrožena. Kakva je situacija? Jesu li spremni u Dalmaciji, u Splitu, naši vatrogasci za predstojeću sezonu? Zna više Regina. Srećom, ovo je samo vježba, dnevna, uobičajena. I još jedna potvrda da su splitski vatrogasci spremni u roku jedne minute izići na hitnu intervenciju. Ne samo naša postrojba, nego sve postrojbe, pogotovo u priobalnom dijelu naše republike, spremne su za sezonu. U Splitu je 126 profesionalnih vatrogasaca. Godišnje odrade oko 1500 intervencija. Velika su im pomoć i dobrovoljci. Radni dan im počinje u zoru, svakodnevnim provjeravanjem opreme, potom slijedi i vježba, razne simulacije gašenja požara. Nema tu nedjelje ili praznika. Radimo smjene 12.24, 12.48, tako da smjene se mijenjaju svake godine. Tako da neke vatrogasce stvarno je dočekale su ovdje više Božića i Novih godina i Uskrsa nego sa svojima kuće. I ništa im nije teško. Na hitan će poziv sve ostaviti. Što se mene tiče, boljega posla nema. Možda to čudno zvuči, ali ono, čovjek zavoli s vremenom. Ipak lijepi osjećaj, ipak ste u nekim situacijama gdje su ljudi u nekim nevoljama, uvijek je potrebno tim ljudima pomoći. Pomoći trebamo i mi vatrogascima, jer 80% požara nastaje zbog ljudske nepažnje. Spaljivanje biljnog otpada i loženje vatre na otvorenom najčešći su uzroci velikih požara. Stoga opreza, ali upozorenja, nikad dosta. Od 1.5. pa do 1.10. nema nikakvog loženja na otvoreno. Znači, ni biljni otpad, ni ništa drugo. Zabrana je paljenja. U periodu kada nema zabrane, znači u jesenskim i zimskim mjesecima i dio proljeća, to se može vršiti samo ako se obavijesti vatrogasna postrojba koja će dati odobrenje na temelju meteoroloških uvjeta. 4. svibnja, dan je Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca. Oni će ga proslaviti radno. Tek u slavljeničku želju da imamo što manje požara. Na nama je da im je pomognemo ispuniti. Evo, gospodine Jembrih, čuli smo sad što moramo sve činiti, a inače od Svetog Florijana traje mjesec zaštite od požara, je li tako? Tako je. Što se zapravo trebamo činiti, koliko smo svjesni od opasnosti od požara? Ne samo ovdje na otvorenom, već i u gradovima. Pa većina požara je uzrokovana ljudskim faktorom. Volim reći da je nekakva uvijek u pitanju ljudska glupost čak. Znači, uglavnom je to totalna nepažnja, zanemarivanje osnovnih pravila ponašanja koje dolaze iz opće zdravog razuma. U gradovima je to najčešće požar stanova, požar kuća nastanu zbog nestručnih popravaka kućnih električnih instalacija, nepažljivog kuhanja, nepažljivog grijanja, peglanja. Dobro, ima sve. Nešto što čovjek ne bi očekivao da postoji, da. Ali to je stvarno naš osnovni posao, rješavanje takvih. Dobro, ali ima i svakakih stvari. Nedavno sam bio na Pelješcu i vidio ostatak onog strahovitog požara prošle godine, koji je bio, sad ne znam sad što na kraju utvrđeno istragom, ali u svakom slučaju zna biti katastrofalnih šteta. Isto, vjerojatno, čovjekova nepažnja. 84% požara nastane nekatom nepažnjom, namjerom. Vatrogasci kažu, vjerojatno će inspekcija utvrditi od smetlišta da je krenuo. Dakle, neko je to tamo prekapao, čeprkao, upalio da dođe do nekih sirovina za recikliranje i od tuda je krenuo požar. No, gospodine Popoviću, naši vatrogasci se ne iskazuju samo u svakodnevnim intervencijama, nego su se itekako dokazali u velikim migracijskim krizama, u poplavama. Da li mi uopće imamo dovoljno vatrogasaca u Hrvatskoj? Imamo. Imamo dovoljno za svaki izvanredni događaj, samo ih treba na pravi način angažirati. Dakle, recimo, ta migracijska kriza, ona je u nadležnosti nekih drugih službi u Hrvatskoj i vatrogasci su bili angažirani preko tih službi. Nema, možda ima, ali mi kažemo da nema izvanrednog događaja gdje ne interveniraju vatrogasci. Evo i na ovom filmu promidžbenom koji ćemo prikazati u Lisinskom. I mi ćemo vidjeti. I vi ćete vidjeti. Dakle, tu je prikaz i sudjelovanje vatrogasaca na poplavama, u tehničkim intervencijama, prilikom onečišćenja mora, akcident s opasnim tvarima na kopnu, požar stana, pretraga, ruševina kod potresa. Evo, imamo već i vatrogasne potražne pse. Dakle, vatrogasci
razvijaju te nove sposobnosti, mi to tako kažemo, za neke nove ugroze. Evo i ta migracijska kriza koju ste vi spomenuli je bila ta. Dakle, imate stvarno puno posla. Evo, gledamo sad isječke na našem video zidu iz vašeg filma. Gospodine Jembrih, ovdje u filmu je to lijepa oprema i lijepo to izgleda i uvježbani psi, kanaderi, traktori i svašta što se, čime se sve gasi. Jeste li zadovoljni s opremom koju imate i jer pratimo li trendove koji su u svijetu i Europi? Da, što se tiče kvalitete i količine opreme, mislim da smo stvarno u europskom prosjeku. Evo, jučer nam je došao jedan kolega iz Berlina na zamjenu vatrogasaca i moram priznati da on ostao iznenađen jer je vidio da je oprema manje više ista kao i u Njemačkoj. Sve sam vozila, oprema apsolutno prati ono što se događa. I uglavnom je došla iz Njemačke. Pa za divno čudo, čak ima i hrvatske opreme koje se radi ovdje u Zagrebu, tako da je po njemačkoj licenci. Da mi pitamo našeg vatrogasca, jeste zadovoljni opremom koju imate ili imate sve što vam je potrebno? Jesmo, grad i vatrogasna postrojba trude se osigurati nam opremu što bolju i trude se pratiti trendove. Jel, tehnologija napreduje pa i... Tako je. Gospodine Čunčić... Drugi čuju, možda baš i ne bi... ne bi se složili. Ne, ipak grad Zagreb je grad Zagreb. Da, da, da. A dobro, nikad čovjek ne treba biti zadovoljan. Ne, u ruralnim sredinama je to malo skromnije, da. Jer i financiranje vatrogastva ide iz općina i gradova i normalno gdje su proračuni malo tanje, tu je i za vatrogasce. Uvijek je najvažniji ipak čovjek, ali koliko naš čovjek vatrogasac dobije obrazovanja, koliko danas zna o svim ovim ugrozama o kojima ste govorili, od zagađenja, od toksičnih otpada i svih drugih stvari kojima se morate baviti, a ne samo požarima? Pa znači, prekvalifikaciju koju završimo, to su nekakve osnovne temelji da bi mogao raditi taj posao, ali evo, konstantno se naši kolege, djelatnici se obrazuju. Znači, pokušavamo pratiti te trendove. Tu isto imamo i razne specijalizacije. Mm-hmm. Pa već imamo tu i timove ronioca, pa za spašavanje iz ruševina, pa za spašavanje iz dubina, imamo i čak i to. I to su specijalnosti. Da. Vi slavite, dakle, vatrogasci svoj dan, a u Osijeku, bome slave, jedno veliko dobrovoljno društvo ima svoju proslavu, pa ćemo se uputiti k njima da čujemo kako oni to danas slave. Dobro jutro, Osijek. Dobro jutro, pozdrav iz Osijeka. Iako je vrijeme tako kao da vas iz Londona pozdravimo već nekoliko dana. Ovo mjesto na kojem stojim uistinu je od povijesne važnosti za grad Osijek, jer ovo je dom najstarijeg dobrovoljnog vatrogasnog društva u gradu Osijeku, ali puno, puno šire. Starije je od vatrogasne zajednice. 144 godine je ovdje DVD Osijek Gornji grad. Njegov zapovjednik, gospodin Radoslav Grubišić. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo, mi smo malo došli pokazati kako to sve ovdje izgleda. Jednu prastaru, parno, ručnu štrcaljku, je li tako? Nekad se tako gasio požar sa ovakvim strojevima. Tako je, ovo je stroj parna vatrogasna štrcaljka iz 1906. godine koja je unaprijedila sigurnost građana u gradu Osijeku. Znači, davne u 19. stoljeću kada su građani grada Osijeka shvatili opasnost od požara i krenuli u svoju samu zaštitu i tako su osnovana i dobrovoljna vatrogasna društva na našem području. Znači, naše društvo osnovano je 1872. godine i do dana današnje bez prekida, sva tri rata, da tako kažem, nije bilo prekida u radu društva. Društvo broji 100 članova, od toga je 50 operativnih koji su spremni i obučeni za sve vrste intervencija koje se stavljaju pred nas. Osim ovoga prastarog stroja, ovdje je u ovim zgradama i najstarija telefonska centrala skoro u gradu Osijeku, a pogledat ćemo sada i kako izgleda i najstariji toranj, vatrogasni, nekada vodovodnik, koji je postao dio osječke kulturne baštine, dakle od tako kulturnog je značaja. U samom smo središtu ovdje Osijeka u Pejačevićevoj ulici. Tako je. Ovaj vatrogasni toranj je prije bio vodovodni, kao i vodovodni toranj, znači služio za osmatranje da li se desio negdje požar, i ujedno je bio i vodovodni toranj. Voda se vukla iz pumpanice koja se nalazi na Dravi i slobodnim padom je voda kretala i snabdijevala uži dio gornjeg grada sa vodom. Strojevi nisu vatrogastvo, strojevi su ljudi. Ovaj čovjek ovdje 44 godine radi kao dobrovoljni vatrogasac.
To je nešto što je vas čini zapravo zadovoljnim i ponosnim. Tako je. Ja se i ponosim što sam i djelatnik javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka, gdje sam na radnom mjestu zapovjednika vatrogasne smjene, a 44 godine predano radim u ovom društvu. Prošle godine sudjelovali ste i vodili akciju gašenja velikog požara u tvrtki Drava International u Osijeku i u subotu ćete za to dobiti priznanje. Jedno zanimljivo, najpothvat u vatrogastvu u 2015. godine, pa evo čestitam usput. Hvala vam lijepo, evo ja ujedno čestitam i mojoj trećoj smjeni javne vatrogasne postrojbe koja je zajedno sa mnom učestvovala u toj velikoj akciji gašenja požara koje smo uspješno izveli. A iza vas je ne takvih, ali više od 1500 akcija. Ono, vjerovali ili ne u rubriku ide ovo? Pa ja mislim da je malo bilo i više, ali ne možemo ih izbrojati. Kad je bilo najteže vama osobno? Najteže je bilo požar punionice plina Kroduksa koji se desio 2014. godine kada smo imali eksplozije preko 100 plinskih boca. I tu intervenciju smo uspješno riješili. Hvala lijepa, čestitka još jednom. I mi ćemo samo na kraju evo pozdraviti Borisa Banjana, zapovjednika vatrogasne zajednice Osijeka. Što ovakvi dobrovoljni vatrogasci znače nama kao građanima, vama kao profesionalcima? Ja bih to htio reći na sljedeći način. U gradu Osijeku, a kad kažem u gradu Osijeku, onda mislim i na 7 općina koje zajednički čine vatrogasnu zajednicu grada Osijeka. Stvorili smo sustav vatrogastva koji sa najmanje sredstava postiže najveće rezultate. To smo postigli zato jer smo u sustav taj naš zaštite od požara uključili, znači sve one vatrogasne postrojbe pa i sva dobrovoljna vatrogasna društva, ne samo iz grada Osijeka nego i šireg područja, naravno uz vodstvo profesionalne vatrogasne postrojbe, uz zajedničko vježbanje, obrazovanje kadrova, pripreme za intervencije. Evo, činimo zaista velike stvari s kojima se ponosimo. Međutim, evo, dobro ste rekli, da nema velikih ljudi, ne bi bilo ni velikih intervencija vatrogasnih. Pa evo, kolega Grubišić je evo na više intervencija dokazao izuzetnu hrabrost, izuzetnu požrtvovnost, veliko znanje. I evo, ne samo da... I nije bilo ovo 10 godina većeg požara da gospodin Grubišić nije bio vođa spašavanja. Kolega Grubišić polako postaje na neki način legenda vatrogasa u gradu Osijeka. U gradu Osijeku puno intervencija velikih je vodio i to u onim situacijama u kojima je trebalo zaista hrabrosti da bi čovjek prišao uopće nekom mjestu gdje može doći do eksplozije ili gdje može čovjek stradati, i vrlo izgledne su te situacije bile, ali evo, iskustvo, velika hrabrost i prijateljstvo naravno sa svim njegovim članovima, ne samo iz dobrovoljnog društva nego i cijele vatrogasne zajednice pa i profesionalne postrojbe, čine velike stvari na terenu s kojima se mi ponosimo. Evo, samo da izdvojim neke događaje koje je kolega Grubišić kao zapovjednik smjene vodio. To su požar na Drava Internacionalu koji smo imali prošle godine, prije toga godinu dana na Kroduksu punionici plina, požar na skladištu šećera u tvornici šećerana, još na nekim velikim objektima u gradu Osijeku i oko grada Osijeka. I evo, kažem, uz velike ljude i dobru organizaciju činimo velike stvari. Hvala lijepa gospodinu Borisu Banjanu, čestitke i još jedan pot zahvala gospodinu Radoslavu Grubišiću i lijepo vas pozdravljamo uz onaj pozdrav svim vatrogasima. Vatrogasi brata spasili, tako ide. Pozdrav svima iz Osijeka. Pozdrav, hvala lijepa Davore, pozdrav i naravno tvojim sugovornicima. Evo da mi za kraj ovog razgovora konačno kažemo nešto i o samoj proslavi koja se priprema u subotu. Gospodine Popoviću, vi ste glavni za to. Pa tako. Ne, vatrogasci ovi su uvijek u lijepim uniformama, parada. Pa i trebaju biti, da. Dakle, 140. obljetnica Hrvatske vatrogasne zajednice koja je u ono vrijeme 1876. osnovana kao Hrvatsko-slavonska vatrogasna zajednica jer je bila trojedina kraljevina u to vrijeme, ali Dalmacija je bila ono više pod utjecajem Italije, a Austro-Ugarska i Italija su imale različite modele ustroja vatrogastva. Tako primjerice u Rijeci je već 1863. osnovana profesionalna postrojba godinu dana prije nego najstarije dobrovoljno vatrogasno društvo u Varaždinu. Dobro, ali Rijeka je bila u sklopu građevine Hrvatske tada, ne Italije. Ne, nije točno.
Sušak je bio... Dobro, nebitno. Bitno je, jer Sušak ima najstarije dobrovoljno vatrogasno društvo tamo na onom području. Ali no, dobro, dobro. Nije, će, nije ukratko, to dvije rečenice, za... što će se događati u subotu? E, dvije, tri rečenice. Ajde, dajte. Bitna je proslava. Dakle, kreće mimohod iz Savske 1, dakle, iz profesionalne postrojbe, vatrogasci i svi županija Republike Hrvatske, oko 2000 vatrogasaca. Na Trgu bana Jelačića postrojavanje, prijavak i vatrogasna vježba gdje sudjeluje 5 postrojbi iz cijele Republike Hrvatske. Nakon toga idemo u Lisinski gdje je svečana sjednica, dodjela državnih odlikovanja, dodjela ovih naših najviših vatrogasnih i dodjela ovo što je u Osijeku rečeno odlikovanja ili priznanja za najpothvat u vatrogastvu. Dakle, svake godine Hrvatska vatrogasna zajednica dodjeljuje te tri nagrade pojedincima ili postrebama za požrtvovnost prilikom vatrogasnih intervencija. Čućemo to evo i kasnije u Vita Jela Zelen Bor emisiji gdje ćete opet govoriti o tome. O ovome filmu smo već rekli koje ćete prikazati. Rekli nekoliko riječi. I za kraj, evo gospodine Čunčić, kako se bira zanimanje, iako to nije zanimanje? To ćeš postaviti stranu. Pa moram, da. Ajde. Moram pitati. Mnogi kažu da ovo nije posao, da to mora biti ljubav. Tako evo, bira se. A evo, stjecajem okolnosti, ušao sam u dobrovoljno vatrogasno društvo od malih nogu. Jednom prilikom posjetili smo profesionalnu postrojbu u Rijeci. Tamo sam se zaljubio u vatrogastvo. Dalje sam nastavio. Jako kratko. Dobro, hvala lijepa. Pozdrav i vašima u Turopolju. To je jedno mjesto, ne biste vjerovali, u Turopolju koje ima isto kapelicu Svetog Florijana, je li tako? Danas je blagoslov i sveta misa Svetog Florijanu i 75 godina društva. Evo, čestitam njima. Čestitam svim vatrogascima Svetog Florijana i pozdravljam svoju četvrtu smjenu VP Centar. Može. Hvala lijepa, draga gospodo. O vašem danu ćemo još govoriti. A sad...